Dobrodošli. Vrata svoje nove kuće otvorila nam je supruga i majka dvoje djece Iva Kovačević iz Tomislav grada. A ovo su prostorije koje će uskoro postati novi dom mlade obitelji. Nakon ostvarenih preduvjeta na prvom mjestu stalnog zaposlenja, Kovačevići su se odlučili na izgradnju vlastite kuće u duvanjskom naselju Bobara. Njihov plan vrlo brzo pretvorio se u stvarnost, pa su intenzivnim radom kuću izgradili, a u istu bi trebali useliti kroz 2 mjeseca. Nekih preko godinu dana otprilike pravimo kuću. Zaista je to nekako brzo, ali je zato proteklih godina smo sve te uvjete stjecali, budući da smo mi već 5, 6, 7 godina znači stvarali preduvjete da bi sada to u nečijim očima dosta brzo izgledalo. A dodatnu olakšicu ističe Iva, pružit će im nova odluka koju je usvojilo općinsko vijeće o subvencioniranju rješavanja stambenog pitanja mladih obitelji i samohranih roditelja na području općine Tomislav grad. Ova znači odluka će nam svakako pomoći da završimo naše radove, došla je u pravo vrijeme. Nismo je ni očekivali, nismo o tomu ni razmišljali proteklih mjeseci, a zaista će nam sada svakako dobro doći. Odluka između ostalog podrazumijeva subvencioniranje prve stambene nekretnine mladih obitelji ili samohranih roditelja u iznosu najviše do 100 maraka po metru četvornom. Subvencionirat će se najviše 75 četvornih metara površine, tako da iznos po korisniku ne može biti veći od 7500 maraka. Kuće ili kupovine stana bilo gdje u općini Tomislav grad, za mlade do 35 godina starosti, odnosno jedan od bračnih parova treba imati minimalno 35 godina starosti da bi ušao tu, da živi na području općine Tomislav grad, da ima građevinsku dozvolu, da je, ako je, pričamo, kući u fazi izgradnje, ako je kupovina stana, da ima validne ugovore i tako dalje. Za istu su u proračunu predviđena sredstva oko 200.000 maraka. Dio je, ističe načelnik demografske politike s ciljem zadržavanja mladih. Pa znači, kada vi u startu ćete platiti od toga priključak za električnu energiju, za vodovod, rješavanje dozvola i taj način, to mnogo ljudima znači, znači neku sigurnost. Također, kad smo povećali jednokratnu novčanu naknadu za svako novorođeno dijete i koje se nadamo i hoćemo i dalje povećavati u skladu sa proračunom, rastom prihoda, izgradnjom vrtića novoga, sufinanciranjem vrtića koje drže časne sestre koje do sada nije bilo sufinancirano, sve su to neke stvari koje pokušavamo kroz ovaj demografski dio zadržati ovdje naše mlade. Ova odluka na snagu će stupiti s prvim danom siječnja, a poziv će se raspisivati svake godine.